Bog je gospodar povijesti, Bog je gospodar svemira, Bog je onaj koji ima moć i nad svim silama koje jesu, jer je On svesilni. Braće i sestre, čovjek kroz povijest gledamo, pa i u naše dane to doživljavamo izravno, želi sebe predstaviti kao gospodarom i svemira i svega. Želi sebe umjesto Boga postaviti. Bilo je takvih pokušaja kroz povijest ljudskog roda i svi su završili katastrofalno. Jer samo je jedan koji vlada svime. U današnjem evanđelju slušamo onim događajima koji se imaju zbiti prije onoga dana koji ima doći. A taj dan je dolazak Sina Božijega na ovaj svijet, kada će doći suditi žive i mrtve. I vidit će ga svi, kao što veli Sveto pismo. A ono što mi u vjerovanju ispovjedamo i priznajemo, da dolazi Gospodin, dolazi suditi žive i mrtve. U vremenu smo došašća, koje je s jedne strane sjećanje i prisjećanje na one događaje i one poruke koje su proroci prenosili u Božje ime, glas Božji, poruku Božju čovječanstvu, da se ima dogoditi uskoro i dolazi Isus, Mesija, Spasitelj. Isusov dolazak bio je najavljivan. Oni koji su vjerovali i oni koji su u nadi iščekivali, oni su ga s radošću dočekali, oni su se radovali i njegovu rođenju, radovali su se njegovu dolasku na ovaj svijet. Mi živimo u novom čekanju, u novom iščekivanju Kristovoga ponovnoga dolaska, njegova slavnog dolaska u slavnoj sili, u slavi i sili. Tom dolasku mi idemo u susret i zasigurno taj će se dolazak zbiti, to nitko ne može zaustaviti. Ako nad nečim nemamo moći, onda nemamo moći ni kao čovječanstvo nad tolikim pojavama u prirodi koje se događaju. Koja to ljudska sila može zaustaviti vulkan? Koja to ljudska sila može zaustaviti uragan, oluju, valove koji se dižu na moru, na oceanima? Koja to ljudska sila može zaustaviti vjetar? Evo, tko može i kišu zaustaviti? Možemo te kišobrane postaviti ili se u sklonište neko skloniti, ali ona će padati i padati. Tko može poplavu kada krene zaustaviti? Ne. Ljudska sila, ljudska moć pred prirodnom moći pokazuje se tako malenom. A i ljudska i prirodna moć pred Božjom moći tako su gotovo neznatna. Zato u ovo sveto vrijeme došašća naše misli jesu okrenute prema onomu koji ima svu vlast. Prošle nedjelje slavili smo svetkovinu Krista Kralja. Njega priznajemo svojim kraljem ovdje na zemlji, ali želimo biti u njegovu kraljestvu zauvijek. I zato Pavao upozorava Solunjane, posjeća i na ono što im je već rečeno o dolasku Gospodina našega Isusa Krista, i nastavlja Pavao: u ostalom, braćo, molimo vas i zaklinjemo u Gospodinu Isu, primili ste od nas kako treba da živite da biste ugodili Bogu. Na to se svraća pozornost i u ovo vrijeme došašća koje danas započinjemo. Kako nam je živjeti?
Isus u evanđelju, čuli smo, upozorava, pazite da vam srca ne otežaju u proždrljivosti, pijanstvu i u životnim brigama. Pazite na se. Vodite računa o sebi, o svom životu, ne samo o svom zdravlju, za koje se i tekako trebamo brinuti. Vodite računa o sebi, o svom životu, o svojoj vječnosti, o svojoj vječnoj sreći. I onda, nastavlja Isus, daje jasnu, prepoznatljivu i prihvatljivu uputu. Budite budni i u svako doba molite. Na to smo pozvani u ovom vremenu došašća. Rasti, duhovno rasti, duhovno se obnavljati, duhovno se preporoditi. Postati i u glavi, i u tijelu, i u srcu, i u duši bolji ljudi. Ljudi koji će živjeti ovo vrijeme, znajući da je ovo vrijeme kako došašća prolazno, proći će, tako i vrijeme našega života jest prolazno. Svaki dan niže se jedan za drugim, godina se jedna za drugo niže. Prolaze, veli Sveto pismo, prolazi obličje ovoga svijeta i svakoga od nas, ali ne prolazi naš život. Oni koji vjeruju da je naš život od Boga, isto tako vjeruju da je naš život za Boga. Stvoreni smo njegovom voljom, stvoreni smo iz njegove ljubavi, ali stvoreni smo za njega, za vječni život. I zato dolazak njegov, našega spasitelja, otkupitelja, ali i njegov sud, jest onaj trenutak u kojem nam je položiti račun o svom životu. Da zavrijedimo, veli Sveto pismo, i uzmognemo stati pred Sina čovječega. Sve nam je činiti i moliti i budan biti kako bismo bili dostojni, zavrijedili stati pred Sina čovječega radosno, sretno, jer idemo u susret tom događaju. Prva adventska svijeća jest onaj alarm koji se javlja i doći će i druge svijeće upaljene, sve četiri. To je onaj alarm, alarm koji nas poziva, želi nas probuditi kao kad stavimo budilicu da nas budi, pa nekada nismo sigurni hoćemo li se od prve probuditi ili ustati, pa stavimo nakon opet 15 minuta, neka zvoni opet, pa treći put, kako ne bismo prespali. Jer imamo nešto važno obaviti, imamo nešto važno učiniti, imamo nekoga važnoga susresti, jedan važan događaj svoga života. I ova prva svijeća, prvi je alarm za nas vjernike, da shvatimo još dok ima vremena ozbiljno ovo vrijeme svoga života kojega nam je darovano, da ga iskoristimo na najbolji mogući način. Bogu na slavu, a sebi na spasenje. Amen. Hvaljen Isus i Marija.